Ovo su prostorije za mlade inovatore. Ovdje će ih za nekoliko dana dočekati stručni tim. Pomoći im da se upoznaju sa tržištem, savjetovati, izraditi poslovni plan. Kroz gomilu papira do ostvarenja poduzetničke ideje. Ovakav objekat, odnosno inkubator, on je instrument podrške baš takvoj početničkoj proizvodnji i mladim ljudima koji imaju ideje, imaju svoju viziju, ali u nedostatku startnog kapitala za okruživanje apsolutno cijele poslovne ideje, ovakav objekat će im značajno pomoći da oni uspješno startaju sa svojom proizvodnjom ili sa svojom specifičnom uslugom koju treba tržište. Mogli bi to biti oni proizvodi koji ne zahtijevaju velika početna financijska ulaganja. Njihov bi plasman bio na domaćem tržištu. Razvojna agencija Zapadno-Hercegovačke županije već je objavila javni poziv. Mi nismo postavili neka velika, prevelika očekivanja, ali evo iskreno pozitivno smo se iznenadili kako su pogotovo mladi ljudi reagirali na ovaj javni poziv. Konstantno zovu, zanimaju se. Evo, mi smo organizirali sve 4 općine info dane i dane otvorenih vrata gdje svi zainteresirani mogu doći i dobiti željene informacije, a mogu se informirati putem stranica www.herak.ba. Poduzetnički inkubator prvi je izgrađeni objekt u poslovnoj zoni Zvjeriće u Ljubuškom. Najveću prednost za privlačenje i drugih investitora stručnjaci vide upravo na ovoj lokaciji. Granica sa Hrvatskom s jedne strane, sa druge uređena infrastruktura. Od same zone, pa tako je, do objekta puno se očekuje. Dakle, činjenica, evo, i zadnjih dana se puno govori kako se narod seljuje, kako mladi napuštaju našu zemlju. Međutim, mi smo svi uvjerenja da dosta mladih ima stvarno realnu ideju za neki poslovni poduhvat, odnosno za otvaranje nekih novih poduzeća, razvijanje novih ideja. Investicija vrijedna 1 000 000 maraka otvorit će vrata za 20 mladih poduzetnika, sa ovog do svog mjesta na tržištu.